Divan dan, divni ljudi i evo ovo moje prostranstvo raja u kojem vam želim svjedočiti ili reći jednu važnu istinu za život. Odnosno kako znati šta je za nas život, za nas istina, a šta je laž. Dakle, želim vam dati uputu ili savjet iz svog životnog iskustva. Dakle, ono što meni služi kako ja prepoznajem što je istina za mene i moj život, a što je laž. I daću vam za početak jedan onako praktičan primjer. Da vidite kako mi ljudi često u stvari gledamo na istinu i laž iz vlastitih očiju ili iz ušiju, iz onoga dakle što vidimo i ono što čujemo, a to u stvari uopće nije pravi parametar za nešto što je to istina, što je to laž. Makar bi se zakljeli, ono, vidio sam očima ili čuo sam ušima, to je istina. I često ljudi govore da znaju nešto zato što su vidjeli na televiziji, dakle to je istina jer je na televiziji ili čuli su tamo, ne? Ali evo vam primjer kako se to vidi. Dakle, možete vidjeti nekog na cesti koji je obučen u neku prljavu robu i izgleda, ne znam, kao ono, zapuštene, obrija, nemam pojma, nešto. I onda, dakle, možemo onda reći to je prosjak ili to je jadnik ili on ima jadan život i svakakve slike o njemu smišljati. Ali da li je to istina ili nije? Mi to ne možemo znati. Mi samo znamo ono što vidimo, a to je da je on obučen tako i tako, da izgleda tako i tako i to je sve što mi znamo. A šta je istina? To ne znamo. Ali možemo znati šta je istina ili šta je laž po nečem što je jako, jako važno. Svi mi imamo istinu i laž unutar svog tijela kroz našu ugodu ili našu neugodnu, odnosno kroz doživljaj, znači ono što vidimo očima, što čujemo ušima ili što percipiramo osjetilima drugima. Dakle, kad to spustimo u tijelo, kad doživimo energiju unutar našeg tijela, da li je mirna ili je uznemirena ili nemirna ili u otporu ili u grču, po tome ćemo znati što je istina i što je laž. Dakle, ako ja nešto vidim svojim očima, a pritom u mom tijelu bude grč ili otpor ili nelagoda ili nemir, to znači makni se od toga, to što vidiš nije tvoja istina. Tu nemoj utakat svoje vrijeme, svoju energiju, ni svoje razmišljanje, to nije tvoja istina. Ili, ako ja nešto vidim, pa kako god to bilo, a meni je u tijelu ugodan osjećaj, dakle ugodan doživljaj unutar mog tijela, mirno se osjećam, harmonično, podigne mi se jedna ugodna energija, ne neka žudnja, ono strasti, ne znam čega, nego jedna ugodna energija, to je onda istina za moj život i kaže mi energija kreni u tom smjeru, istraži to malo više jer tu ima nešto za tebe. Dakle, tu ima nešto za tebe. Kako ćete, evo još jedan primjer, kako ćete znati da li je nešto istina ili laž što vam govore drugi ljudi? Dakle, ako vam netko nešto govori, a pritom je u vama nemir, grč, otpor ili bilo što drugo, to što osoba govori nije istina za vaš život. Ne biste o tome trebali ni raspravljati, niti se baviti time, niti promišljati, niti se osjećati krivo. Samo reći to nije istina mog života. To je ono, jer energija ne laže. Energija je sušta inteligencija našeg bića. To nije osjećaj. Energija nije osjećaj. Osjećaji mogu biti razni, oni su varljivi, emotion, energija u pokretu, to se mijenja. Ne možemo se u njih pouzdati, nego doživljaj energije unutar našeg bića, doživljaj energije. Isto tako, ako vam netko nešto govori, što god, čak nešto i ružno o vama, a unutar vas, ne da, mislim, je neki sram i to, ali unutar vas imate onaj dubok osjećaj da je energija na nekoj razini, ajmo reći, u rezonanciji s time, da nema neke turbulencije ili bilo čega, onda je to istina. Dakle, znaćete uvijek. Uvijek ćete znati po energiji unutar vašeg bića. To je vaša, tu je vaš autoritet, tu je vaša istina, tu je vodstvo vaše duše. I nemojte se šta dalje više pitati. Svako dalje razmišljanje i promišljanje na tu temu je suvišni utrošak energije. Krećemo prema onom gdje je mirna energija, jer tu se traži nešto od nas, tu nešto ima za nas, tu nešto možemo dati ili nešto možemo primiti ili nešto možemo naučiti ili doprinijeti ili što god. Tamo gdje je uzburkana energija unutar našeg tijela, od tuda se mičemo, jer tu niti imamo što zadati, niti je naše mjesto, niti imamo što primiti, osim nečega što će nas doradno
dodatno uznemiravati. Tako da stvarno vam je to jedan fantastičan način da uvijek budete sigurni u vašu istinu. Jer ona je uvijek u vašem tijelu. Lijepi vam pozdrav, divni moji prijatelji.